Još jedan put to isto, samo ovaj put u liku lažnih socijaldemokracija. Evo, cijenjeni gledatelji, u ovom izdanju emisije Dobar loš zao gost je docent dr. Milo Lasić, profesor na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru, europski socijaldemokrat, razočarani ljevičar, čovjek koji ima i pristojnu kolekciju neprijatelja, baš kao i svi ostali koji su spremni otvoreno kazati ono što misle. Podsjećam i na aktualno pitanje za vas u rubrici Hipotetično gledano. Je li Bosna i Hercegovina ozbiljno ugrožena terorizmom? SMS poruke ROC da ili ROC ne šaljite sve do konca emisije na broj 091-410-701. Reklame. Od Iskona. Sunce svakoga dana izlazi, u naš dom ulazi i u svemu se nalazi. U svakom našem zagrljaju, u svakom našem zalogaju i na kraju zalazi. Ali iz našeg života nikada ne odlazi. Tako je od Iskona. Iskon, sunčev sjaj za svaki zalogaj. Milijuni mu vjeruju. Nivea mlijeko za tijelo s prirodnim mineralima i bademovim uljem intenzivno hrani vašu kožu i čini je osjetno mekšom. Mlijeko za tijelo iz Nivea. Nivea. 100 godina njega kože za cijeli život. Vreo sunce podari život kamenu, što iznjedri medne plodove. Njihova slast pretočena je u čudesno vino, zvano kameno. Savršen plan uz Hipo stambene kredite i kamatnu stopu 6,99%. Hipo Alpe Adria Bank. S vama, uz vas, za vas. Docent dr. Mile Lasić, profesor na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru, čovjek kojeg vrlo često traže u različitim elektronskim, ali i tiskanim medijima za intervjue gosti ovog izdanja emisije Dobar loš za, u kojem vas pitamo je li Bosna i Hercegovina ozbiljno ugrožena terorizmom. SMS poruke ROC da, ROC ne, po izboru vašim koji je jasno odgovarajući u vašem promišljanju, šaljite na broj 091-410-701. A evo, mi smo snimili i nekoliko vaših knjiga od kojih su posljednje dvije, Kultura sjećanja i Europa sad ili nikad, onako ispod čekića tek, pa mislim da će režija biti u stanju i ponuditi ove knjige. O čemu se zapravo radi, profesore? Pa dobro, radi se o jednoj... Posebice ove dvije posljednje. Jasno. Dakle, radi se o pokušaju ukazivanja ili jednog direktnog pledoajea da se ugledamo na kulturu izlaska ili ozdravljenja i stanje bolesnog društva u stanje zdravog društva, kako su to uradili u Njemcu. Mi ne njegujemo dakle kulturu sjećanja po uzoru na Njemce, nego samo razvijamo kult žrtve i skrivamo, dakle njegujemo kulturu zaborava u smislu da skrivamo tamne strane naše vlastite povijesti ili nedjela. Tako se ne stiže u zdravo društvo, nego se ostaje u predpolitičkom, tribalističkom društvu. To je u suštini sadržaj kulture sjećanja, a Europa sada ili nikada je riječ o jednome opet apelu da, dakle, da nam paradigma, i to već danas i ovdje, u promijenjenoj alternativnoj politici za koju plediram i za koju, dakle, se svi moramo založiti, bili etnonacionalisti, bili socijaldemokrate, ako smo liberalnog duha, dakle, moramo se svi založiti za Europu sada. Te sada, dakle, danas, koliko sutra, pokušati neke njezne najvažnije principe pretočiti u našu političku praksu. Je li to u stanju napraviti aktualna vlast? Ne. Dakle, aktualna vlast nije u stanju ništa napraviti. Što je rješenje? Dakle, to neće napraviti ni novo formirano vijeće ministara. U suštini je riječ o unaprijed izgubljenim godinama. Dakle, rješenje jeste pak u prisili ili pak suptilnoj medijaciji međunarodne zajednice koja je ovdje postala dio problema umjesto da bude dio rješenja, koja se izmakla i dakle prepustila stvari političkim elitama koje se međusobno kolju, da kažem tu grozno. Dobro riječ. Naplaćuju tu medijaciju. Apsolutno. Dakle, ovdje je riječ o potrebi druge vrste medijacije.
dakle, kako bi nam se pomoglo da zaista zemlja podnese aplikaciju za članstvo, za kandidaturu u Europsku uniju, kako bismo počeli pregovarati i putem pregovara posvojili, dakle, kulturu pravne države i novu političku kulturu i kako bismo počeli nalikovati makar našim sjevernim susjedima, dakle, Hrvatskoj, koja se koprca također još uvijek s elementima predpolitičke kulture, ali u kojoj je ipak pobjedila politička kultura, o čemu svjedoče pun Remetinac i drugi zatvori. Dakle, ali ovih dana sam gledajući kako se ukida, kako se ponašaju u sabornici, posumnjao da je jedan dobar dio hrvatske političke elite uopće postao, dakle, dio Europe. I za divno čudo, nitko tamo nije znao pojasniti, dakle, da zastupnik u parlamentu ima ne samo imunitet, nego i indemnitet. Dakle, riječ je o nečemu što se mora znati ako se hoće u Europu, a o tome da se ne može snositi odgovornost za svoj, dakle, zastupnički govor ili govor kad se neposredno izađe iz sudnice. Ali evo, imate pokušaj stavljanja medija pod kontrolu. Malo prije smo spomenuli malog moju koji razmišlja na svoj način o tome što policija treba raditi. Konkretno radi se o najavljenoj, kako mediji prenose, krivičnoj istrazi protiv Slobodne Bosne radi pisanja na način koji nekome ne odgovara. Iako to izlazi van okvira zakona, to nije nigdje predviđeno. Dakle, u kako društvo mi srljamo? Dakle, mi u stvari ne srljamo. Mi stojimo u tribalističkom, predpolitičkom društvu i bez tih medija koji ste spomenuli, dakle, izrijekom i neki drugi, nema ih mnogo, mi nemamo nikakve šanse krenuti ka političkome društvu, dakle, i ka otvorenome društvu kojemu nam mora biti cilj, dakle, mora nam biti cilj Europska unija, koja je u suštini realizacija ideje četiri slobode, kojim putem je i postala, dakle, prostor realizacije ideja otvorenog društva. Dakle, ako nestanu mediji tipa Slobodne Bosne, sad kad je već izgovoreno njezino ime, i još nekih drugi, mi definitivno ostajemo u raljama, u kanđama etnogradskih i lažnih socijaldemokratskih elita. Bili ste u petak u Sarajevu na jednom znanstvenom skupu. Čak smo razmišljali da ovu emisiju snimamo u petak, najviše dobro je što nije ispalo tako, jer ne biste stigli na vrijeme. Dakle, imali ste temu lažni kraj multikulturalizma na zapadu i stvarni kraj multikulturalizma na Balkanu. Vrlo zanimljivo. Točno tako. Dakle, riječ je o tomu da su kod nas čak akademici, a da ne kažem jedan notorni Emir Kusturica, tvrdili kako je tamo umro multikulturalizam, što su oni oduvijek znali. U suštini, da skratim, cijele 6 mjeseci se bavim tom temom, dakle, pa sam i objavio mnogo toga u međuvremenu, ali u suštini je riječ o tome da je na zapadu dogurao cara Doduara koncept, dakle, lažnog multikulturalizma koji nije drugo bio do pozitivna diskriminacija ili takozvana afirmativna akcija prema First Nation ili prema doseljenicima, a ne i stvarno uvažavanje, dakle, ih jedni i drugi. No, to je manje interesantno našim gledateljima. Angela Merkel je dakle, neoprezno zajedno s Kamerunom progovorila na tu temu, želeći točno kazati dobili smo paralelna društva, iz te situacije moramo izaći. Kod nas pak nema tko kazati. Ovdje su formirana ciljno zatvorena društva, dakle, paralelna društva, paralelni svjetovi, dakle, koji ne umiju komunicirati među sobom. Posljedica toga je u stvari što se nastoji napraviti nekoliko nacija država, dakle, na našem prostoru, a zemlja ne trpi to, niti pak logika evropskih integracija trpi takvo nešto. Dakle, ovdje se demonstrira u nevrijeme, nastoje se napraviti nacije države, a takvo nešto podrazumijeva nasilje. Multikulturalizam podrazumijeva pak ideju slobode. Dobro, je li multikulturalizam, uspio sam izgovoriti, umro u Bosni i Hercegovini? Pa dakle, u dobroj mjeri jeste i to se tako htjelo. Nije slučajno ubijeno, dakle, mora se tako kazati, ono što je bilo zajedništvo i u ovome gradu i u drugim gradovima, u Vukovaru recimo i drugdje. Dakle, to nitko ne može kazati da nije ciljno napravljeno. No, ovdje se ne smijemo predati. Dakle, ovdje je potrebno nešto drugo. Dakle, potrebno je se, kako bi rekao uvaženi moj prijatelj, ako smijem tako kazati, Framio Đolan, potrebno se vratiti Bosni. On kaže Bosni, da kako